Gospodin Silvano Hrelja iznosit će stajališta Kluba zastupnika HSS-a i HSU-a, izvolite. Poštovane kolegice i kolege, nečasna pojava siromaštva u socijalnoj državi ponekad se samo spomene u ovom časnom domu, obično umotano u statistiku kao neki usputni argument izražen u postocima. Trudim se da mi brojevi budu polazna točka za neko rješenje. Brojevi pomažu u objektivnosti i osmišljavanju mjera, ali ne treba zaboraviti ljudsku dimenziju siromaštva. Čovjek ga stvara, čovjek ga trpi, čovjek ga može ublažiti, čovjek ga može riješiti. I hrvatski čovjek često to čini. Humanitarne akcije uvijek imaju nevjerojatan odaziv, ali to je jednokratno, to je flaster. Mi trebamo lijek, mi trebamo terapiju, mi trebamo preventivu. Siromaštvo nije problem samo pojedinca, nego zajednice. Zamislite kuću u kojoj su svi siti, sretni i zadovoljni, idu na izlete i zabave, a baka u prizemlju kruha gladna. Zašto? O zašto mi se prečesto čini da se ta kuća zove Hrvatska? Zašto je siromašnim ljudima teško doći do rješenja? Više je razloga, ali svi su vezani uz supojavu siromaštva, socijalnu isključenost. Siromašni nemaju novaca, nemaju sredstava, jasno, ali nemaju ni vremena ni energije. Oni su na dnu piramide i dok se brineš za osnovne potrebe poput hrane i grijanja, ne stigneš se upitati zašto i kako. Srame se situacije u kojoj su dospjeli i najprije okrivljuju sebe. Nemaju utjecaj, oni ne mogu uzvratiti pomoć ili uslugu. Zato su šutljiva većina koja trpi i trpi. Samo pojedinci koji više ne mogu izdržati vrisak nemoći. Pogrešno su predstavljeni, pobrojani. 500, 700, 800 tisuća, paušalno nekad zaokruži se na milijun siromašnih u Republici Hrvatskoj. Kad su ti podaci pogrešni, dvostruko su štetni. Vrijeđaju muku siromašnog čovjeka jer poručuju i drugima je teško. Ali odmah u startu obeshrabruju moguću pomoć jer će krojači proračuna reći za toliko njih nemamo sredstava. I tako dolazimo do situacije na taj način da nikada stvarno ne znamo da li bi za pravi broj bilo mogućnosti i sredstava. Ali uvjeravam vas, a znam da mi vjerujete, mora se moći u socijalnoj državi odrediti granica siromaštva i odrediti broj ljudi koji trpi siromaštvo. Mora se. Mi smo iz HSU-a prošli tjedan u proceduru uputili stari novi prijedlog zakona o dopuni zakona o HRT-u kojim tražimo prilagodbu cenzusa i socijalnih mjera realnom životu u Republici Hrvatskoj. Nekoliko kategorija olakšica, ona koji se odnosi na starije kaže da povlaštenu pristojbu od 40 kuna mogu plaćati oni koji su bili prijavljeni kao pretplatnici do 12.10.2015. Reagirali smo prema nadzornom odboru i to oni sa mirovinom manjim od 1500 kuna. Sramota, neživotno, nezamislivo, nečuveno, nedovoljno. Predlažemo da samci čiji prihod nije veći od 2500 kuna te članovi kućanstva čiji prihod nije veći od 2000 kuna plaćaju mjesečnu pristojbu od 40 kuna i predlažemo da se svi građani s mjesečnim prihodima manjim od 1500 kuna u potpunosti oslobode od plaćanja mjesečne pristojbe. To je dio naše strategije borbe protiv siromaštva s pristupom ne uzimajte najsiromašnijima, ne uzimajte najsiromašnijima. Cenzusi ponuđeni u ovom prijedlogu zakona kao i onom za dopunsko realni su, precizni i pravedni, te se približavaju granici siromaštva. U svojoj borbi i aktivnostima idemo prema cilju da ljudi koji žive ispod granice siromaštva budu zaštićeni i uključeni u društvo. Idemo korak po korak, prijedlog do prijedlog, prijedlog po prijedlog, slažemo mozaik
borbe protiv siromaštva. Vjerujte, to je jedini pravi put. I znajte, sive su boje siromaštva i ne donose radost u život. Hvala vam lijepa. Hvala i vama. I na kraju...